rekao sam, čak i zemlja koja je relativno zapuštena iz ko zna kojih uvjeta, da bila minska polja do nedavno rat, ili su zapušteni zbog toga što su možda i umrli ljudi, ili roditelji nasljednici nisu očistili prostor. Crna slavonska svinja, njoj je sasvim dovoljno takvo stanište urediti i ograditi gdje može krenuti sa uzgojem. Ovdje je još jedna stvar koja je važna spomenuti, evo, da tako je gospodin Lucić. Naime, mi imamo određenu količinu nazivnica na našem prostoru, ali već sada nedostatno. Znači moramo vjerojatno se tražiti u drugim županijama. Zašto? Zato što je i zakon odredio gotovo negativan pristup i prema ovoj crnoj slavonskoj svinji. Naime, gospodin Vila, ja mislim da 250 kuna se plaća evidencija tako po prasima. Sad zamislite, mi čovjeka želimo potaknuti, poticati da krene sa reprodukcijom u evidenciju kao takav. Postavi se, dobije markicu i znamo koja je količina, dalje možemo pratiti jer možemo pratiti zbog kvalitete i tako dalje. Ali ako vi čovjeka u startu eliminirate, ako on ima krmača prasila 5, 6 ili 7 komada i vi njega po tome prasetu koji gotovo u trenutku ni ne košta toliko. Dakle, vi morate platiti 250 kuna da bi on bio evidentiran. Pa onda ljudi jednostavno idu matematikom, među prijaviti, neka bude kako bude. Zato jer promijenit ćemo taj dio, daćemo prijedloge. Mi trebamo stimulirati ljude da budu organizirani. Vidite, kada se pojavi potrebe na tržištu, nas upitaju koliko komada imate, mi ne možemo znati jer nemamo evidenciju. Ovim smjerom želimo pokrenuti upravo evidenciju. Čovjeku omogućite da ga ne košta u startu tih 250 kuna. Evidencija pa neka košta ništa kuna. Ili kroz taj prostor, ako već se i mora zakon, ako ne mijenjamo, pronaći ćemo model kako su financirati i da dobijemo kroz taj način matično stado i naša županija može biti nukleus razvoja ove crne slavonske svinje na prostoru Slavonije i šire. Kada mi dobijemo, dakle, 15 proizvođača postoji, neka samo bude 10, 20 ili 30 nazivnica pod brigom ili praćenjem, to je već velika količina. A zamislite ako možemo reprodukciju proširiti na 150. Imamo 277 naselja. Oprostite, ko nama priječi da u svakome tome mjestu bude barem jedan proizvođač, a može imati 10.